Lijepi pozdrav iz studija G6 u kojem ću vam danas zbog velikih turbulencija u društvu i uvijek i vječitih podjela u društvu na ove i na one, baš sam odlučio završiti sa ustaškim režimom 1945. godine i stvaranjem Hrvatske države. Dakle, najbitnije je ovo stvaranjem Hrvatske države unutar Jugoslavije. Budući smo svaki dan smo zatrpani povijesnim činjenicama, faktima, a koje tako zovu pripadnici različitih političkih struktura, počev od SDP-a, političke platforme Možemo, a i pojedinaca poput Dalije Orešković, gospođe Mrak-Taritaš, dakle da ih sad sve ne spominjemo, i pojedinačni ispadi Ahmetovićke, na čijoj smo strani bili, pa Radolovićke, pa gradonačelnika Grbina, pa Ivane Marković sa Supetra. Mi smo svaki dan, doslovno smo bombardirani informacijama o velikoj Hrvatskoj državi koja je nastala 1945. odnosno na zasjedanju ZAVNOH-a, a koju smo državu, i ja osobno, budući sam pripadnik oružanih formacija Republike Hrvatske u Domovinskom ratu, prema tome koju mi državu nismo stvarali, nego smo ju samo obranili. A ja ću vam sada jednostavno na činjenicama i faktima pokazati i dokazati kakva je to Hrvatska država bila i sa kojim vrijednostima Hrvata unutar Jugoslavije i tog komunističkog sustava. Česte desetljeće bio ne samo ukras središnjeg Zagrebačkog trga, nego i trenan simbol borbenosti hrvatskog društva. Njegov lik i pjesma Ustani bane u mnogim su zgodama poticali otpor tuđinskim napadima na slobodu i državnost Hrvatske. A onda iznenada u noći 26. srpnja 1947. Slavni Jelačić nestao s istoimenog trga u Zagrebu, jer da je njegov spomenik simbol sramote prošlih vladajućih klika. Ideologijski zaslijepljeni komunistički naredbodavci sakrili su se iza nekakve inicijative žena antifašistkinja, koju su navodno odmah prihvatili dobrovoljci Autostrade i demontirali Mjedenog Jelačića. Njih su, kako je razglasila komunistička promidžba, bodrili brojni građani koji su se okupili na Trgu Republike. Bila je to najobičnija laž, jer je spomenik Jelačiću uklonjen potajice usred noći, upravo zato da se ne bi izazvalo narodno nezadovoljstvo. Bio je to nezapamćen kulturocid, kakvog se nisu usudili poduzeti ni najgori mađaronski i velikosrpski režimi. Dakle, vi možete sada postaviti legalno i legitimno pitanje u toj Hrvatskoj državi, unutar Jugoslavije i Hrvatskoj državi kojoj je glavni grad Beograd, čemu i zašto je maknut sa trga tadašnje Republike kip bana Josipa Jelačića. Normalno, on je maknut samo zbog velikosrpske politike, odnosno kako su dokumentirali u svojim dokumentima, da kip bana Jelačića ih podsjeća, pod navodnicima, na hrvatsko samoodređenje, odnosno na hrvatsku državnost. To je ono što ih je zasmetalo. Dakle, možemo nastaviti dalje tim terorom na Hrvatsku u državi Hrvatskoj, a kako to unaprijed navedene političke strukture i pojedinci navode. Ja ću vam to prikazati sa velikim oduševljenjem. U godinama nakon Drugog svjetskog rata, Titova Jugoslavija razvila se unitarističku državu s marksističkom tendencijom ukidanja kulturno-povijesnih razlika među narodima. Jedan naoko književni spor pokazao je prijetvornost takvog društvenog sustava i nemogućnost suživota ako je netko ravnopravniji od drugih. Službena beogradska politika željela je stvoriti zajednički srpsko-hrvatski jezik, što se nakon Novosadskog dogovora 1954. počelo i ostvarivati pisanjem novog zajedničkog pravopisa. Na taj način, pod izgovorom bratstva i jedinstva, hrvatski jezik doveden na rub opstanka. Zbog toga se, potaknuta općom demokratizacijom života u 60-ima, intelektualna elita u Hrvatskoj odlučila na akciju. U sklopu ustavne rasprave hrvatski intelektualci, okupljeni prije svega oko Matice Hrvatske i Društva književnika Hrvatske, sastavili su deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Deklaracija je objavljena u zagrebačkom tjedniku Telegram 17. ožujka 1967. kao predložak za ustavni amandman.
U njoj autori bez okolišanja kratko i jasno izriču da je hrvatski jezik poseban i da se oni protive njegovu zatiranju i svođenju na lokalno narječje. Taj dokument potpisalo je 18 znanstvenih i kulturnih institucija. Vlasti su deklaraciju ocijenile tendenciozno i politički štetnim udarom na bratstvo i jedinstvo. Hajku je predvodio unitarist dr. Miloš Žanko. Predsjednik Centralnog komiteta dr. Vladimir Makarić povezivao je potpisnike s ustaškom emigracijom, što je pokrenulo val čistke i izbacivanja iz partijskih redova. U nepunih mjesec dana od objavljivanja na deklaraciju i one koji su je podupirali, bačena je anatema i o njoj se više nije smjelo raspravljati. Dakle, 1947. godina i velika opasnost, Ban Jelačić je maknut kao reakcionarna opasnost za postojeći režim u Hrvatskoj, to je državi sa glavnim gradom Beogradom, i sljedeći je napad na hrvatski jezik. Dakle, miče se hrvatski jezik, on je postao štetan i opasan, iako imamo Hrvatsku državu po navodu Ahmetovićke, Grbina, dakle Ivane Marković, Kekinke, Benčićke i ostale svite, SDP-a i Možemo, Mrak-Tarita, što su te vrijednosti Dalije Orešković, bez hrvatskog jezika, bez hrvatske kulture, bez hrvatske tradicije, bez hrvatske vjere. To ćete vidjeti kasnije i na Stepincu. I sljedeće što dolazi, to je taj komunizam, to je taj unitarizam koji sada sprovodi u hrvatskom jeziku Sandra Benčić, pa čak i sa politološkim profesorom Dejanom Jovića sa Politološko-filozofskog fakulteta u gradu Zagrebu, gdje oni odlaze u Sarajevo i potpisuju potpuno istu deklaraciju iz komunizma za rušenje hrvatskog jezika. Dakle, te su stvari nevjerojatne. No, međutim, u toj hrvatskoj državi unutar Jugoslavije, u kojoj je glavni grad Beograd, dolazi do reakcije našeg komunističkog vodstva pod vodstvom Savke Dabčević-Kučar, i oni vrše lagani odmak od ovog velikosrpskog unitarizma, šovinizma i hegemonizma. Dakle, u sljedećem ćete videu dokumentarnom vidjeti reakciju Savke na taj pritisak u Hrvatskoj državi, a sa glavnim gradom Beogradom. Etatisti, unitaristi, velikosrpski šovinisti nude nam Jugoslaviju kakvu ne želimo i nećemo. Hrvatski šovinisti žele razbijanje Jugoslavije kakva nam je u interesu i koju hoćemo. Svi oni ne vide stvarni socijalistički interes radničke klase, radnih ljudi, nacije, nezavisnosti i socijalizma. Svi oni imaju u rezervi oslonac na nešto ili nekog što nije svoj narod, svoja radnička klasa, svoja odgovornost za budućnost. Druže Tito. Dakle, ovo je bio video iz 1972. Hrvatsko proljeće, pobuna hrvatske elite, pobuna hrvatske akademskih, pobune hrvatskih intelektualaca protiv sveg velikosrpskog unitarističkog, hegemonističkog. Znate li što se dogodilo u toj Hrvatskoj koja je bila država? Svi su maknuti, zatvoreni. Dakle, Savka Dabčević-Kučar, Mark Veselica, dakle, mi imamo Đodana, imamo Tripalu, imamo Budišu. Dakle, kompletna intelektualna elita je smijenjena, svi članovi Komunističke partije Hrvatske su smijenjeni, zatvoreni, dr. Franjo Tuđman, svi studenti prohrvatskog razmišljanja su maknuti, preko 154 novinara, dakle 154 hrvatskih novinara koji su promišljali hrvatski su bili maknuti i uvedeni je totalni komunizam, dakle jugoslovenstvo. To su te sve vrijednosti koje baštine ove navedene osobe koje sam naveo na samom početku. I da završimo što je najbjednija točka komunizma, kada su poubijali, dakle kada su poubijali, protjerali, kada su pozatvarali sve narodne neprijatelje, sve neprijatelje sustava, dakle masovna ubojstva dolaze preventivno,
masovno se ubijaju Hrvati, preko 200.000 Hrvata ubijeno je preventivno, ne zato što su bile ustaše, dakle bili su i krivci, bilo je tog fašističkog režima, no preventivno su poubijeni da ne bi kasnije smetali režimu, isključili su hrvatski jezik, hrvatsku kulturu, sve ovo što sam nabrojio i sada kreću što je najvažnije, komunizam počne da jesti sam sebe. Dakle, komunisti od dosad nisu znali što bi i počinju proganjati sami sebe. Jugoslavenske komuniste 28. lipnja 1948. pogodio je težak udarac. To teži jer je došao, kako se tada govorilo, od velikog Staljina i bratskog Sovjetskog saveza. Tog dana Informbiro je objavio rezoluciju kojom je Tito optužio za neprijateljsku politiku prema Sovjetskom savezu i pozvao komuniste da sruše svoje vodstvo. Povijesni je kuriozitet da je upravo Titova Jugoslavija predložila osnivanje te organizacije koja je uskoro postala oružje Staljinova hegemonizma. Poslije rezolucije Informbiroa hitno sazvan 5. partijski kongres, prvi poslije 20 godina. Cijela rasprava protekla u odbranačkom tonu, a i sami Tito svoj govor završio poklikom "Živio Staljin". Jugoslavenski komunistički vrh tada se okrenuo novoj, još žešćoj bolševizaciji zemlje. Seljaci su silom otjerani u zadruge, a potpuno je likvidirano malo poduzetništvo. No sukob se nastavio još većom žestinom, a Staljin je pripremao i vojnu intervenciju. Za razliku od Francuske i Velike Britanije, Sjedinjene države odmah su se priklonile Jugoslaviji, jedva dočekavši raskol u istočnom bloku. Za svoju vojnu i financijsku potporu Washington je Titu tajnim kanalima postavio 3 uvjeta: uskraćivanje pomoći grčkim komunistima, ukidanje seljačkih radnih zadruga i puštanje nadbiskupa Stepinca iz zatvora. Tito je jedva dočekao da prekine s bolševizacijom sela, koja i onako nije donosila očekivane plodove. Zbog velikih troškova brzo je napustio i grčke komuniste, ali Stepinca je zadržao u tamnici. Dakle, u kraćim crtama sam vam pokušao objasniti sve te, kako kaže gospođa Dalija Orešković, naše vrijednosti. Nikakve to nisu bili naše vrijednosti, to su bile protuhrvatske vrijednosti, to su bile vrijednosti protiv hrvatske države, protiv hrvatske državnosti, protiv hrvatskog jezika, protiv hrvatske kulture, protiv hrvatske tradicije, protiv hrvatske vjere, protiv hrvatskog identiteta. To je jedino. Dakle, jedno za sada i svima da bude jasno. Hrvatska država stvorena je pod vodstvom doktora Franje Tuđmana sa hrvatskim narodom koji smo stvorili i obranili Hrvatsku državu definitivno 1995. godine obranili, a završili mirnom reintegracijom 1998. godine. Dakle, definitivno je stvorena Hrvatska država. Sve ove vrijednosti koje spominju SDP, Možemo i ti pojedinci, to su sve vrijednosti koje su bačene u ropotarnicu povijesti ili žive u tim navedenim strankama, što vidimo kroz te njihove akcije i što vidimo kroz te njihove doživljaje. Dakle, perfidno stvaranje ponovne komunističke Hrvatske. Lijepi pozdrav iz studija G6. Nadam se da će vas ovaj video natjerati barem na promišljanje. Poštovanje.